Pa krenemo u ovom veselom ritmu pod rednim brojem 1. Nika Murtić. Inače, Nika je studentica fizioterapije. U slobodno vrijeme bavi se skladanjem pjesama i pjevanjem. Obiteljski je tip i najviše uživa u druženju s bliskim prijateljima. Životni cilj joj je postati osoba koja će biti jednog dana uzor drugima. Pod rednim brojem 2 predstavlja se Ana Marija Peters. Studentica je ekonomije. U slobodno vrijeme voli se družiti s prijateljima, trenira atletiku. Komunikativna je društvena osoba koja je uvijek spremna za akciju. Želi postati fizioterapeutkinja te pomagati djeci s poteškoćama u razvoju. Pod rednim brojem 3 stiže nam Ana Grubišić. Inače, Ana je studentica menadžmenta. Sportske aktivnosti su jedna od njenih strasti, što dokazuje osvajanje medalja na natjecanjima iz gimnastike. Inače, opušta je trčanje uz more i crossfit. Maja Lončarević pod rednim brojem 4. Maja je učenica Ugostiteljsko-turističkog učilišta. Voli kuhati. Vodi svoj blog o kuhanju, aranžiranju hrane i slastica. Želi postati profesorica iz kuharstva te voditi televizijsku kulinarsku emisiju. Također njena velika strast je glazba. Pjeva i svira klavir. Pod rednim brojem 5 je Petra Meglaj. Inače, Petra radi u struci kao dentalna tehničarka. U slobodno vrijeme se posvećuje druženju s prijateljima i obitelji, kuhanju te zdravom načinu života. Također ju veseli putovanja, dobra knjiga i dobri ljudi. Želi postati uspješna u poslovnom i privatnom životu te sretna i samostalna žena i majka. Pod rednim brojem 6 je Sara Seifert. Po zanimanju je fitofarmaceutkinja. Bavi se plesom koji joj je dao veliku dozu samopouzdanja. U slobodno vrijeme voli putovati i upoznavati nove ljude. Želi postati bolja verzija sebe, a uz to jednoga dana biti uspješna poslovna žena te otvoriti svoj plesni studio. Evo nas već kod sedmice, pod rednim brojem 7 je Tanja Ivanušec. Tanja je po zanimanju kozmetičarka. U slobodno vrijeme uživa s prijateljima, dečkom i obitelji, odlascima u shopping. Također voli i crtati, želi otvoriti svoj vlastiti kozmetički salon. Pod rednim brojem 8 stiže nam Martina Dovođa. Po zanimanju je frizerka, voli djecu i životinje. Komunikativna, vesela i otkačena osoba. Želi postati vlasnica salona ljepote koji bi vodila sa svojom sestrom blizankom. Također bi voljela osnovati dom za nezbrinutu djecu te djecu s posebnim potrebama. Evo nas već kod broja 9, dolazi nam Antonela Šoljić. Po zanimanju je web dizajnerica. Velika strast su je mažoretkinje. Želi završiti studij novinarstva te postati uspješna novinarka. Voli putovanja i pomaganje drugima, avanturističkog i duha, puna energije i, kao što vidite, uvijek nasmijana. Pod rednim brojem 10 je Tanja Žanić. Po zanimanju komercijalistica. Voli glazbu i ples. A još kao mala bavila se akrobatskim rock'n'rollom. Želja joj je postati glumicom. Veoma je samouvjerena i opuštena pred kamerama, kao što možemo vidjeti. Stoga, uz malo sreće i puno truda, nada se prijemu na Glumačku akademiju. Pod rednim brojem 11 dolazi na Michelle Salome Kursar, po zanimanju komercijalistica.
Za sebe kaže da je aktivna osoba puna adrenalina, snage, volje i želje. Velika ljubav joj je kazalište i aktivna je članica dramskog studija INK, a već 10 godina u budućnosti bi voljela posao u kojem bi radila s djecom u kazalištu. Večerašnja posljednja kandidatkinja pod rednim brojem 12 stiže nam Jana Tomljanović, učenica jezične gimnazije. Stres se rješava slikanjem, sviranjem gitare, čitanjem ili sportom. Trenira boks, u slobodno vrijeme voli volontirati. Želja joj je postati biologinja, te se nada da će time dobiti priliku za razne istraživanja s ugroženim vrstama i jednog dana postati znanstvenica. Evo ga, bile su to sve naše kandidatkinje. Lijepo molim jedan veliki pljesak za hrabrost. Bravo, cure, super ste bile.